I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Nakon relativno snažnog rasta u nedjelju i ponedjeljak, koje je Bitcoin pogurao iznad $106.000, a radi naznaka da bi shutdown američke vlade mogao ići svom kraju, vodeći se kripto danas ipak blago povukao i u trenu snimanja ovog videa ruke mijenja po oko 103K. Konsolidacija se tako nastavlja, a tržište čeka da se pozitivni signali materializiraju u stvarnost. A mi danas, između ostaloga, donosimo. Stižu čekovi od $2.000 za Amerikance. Novi val likvidnosti za kripto tržište. Nazire se kraj shutdowna, otvaranje vlade SAD-a vjerojatno do kraja tjedna. Goldman Sachs predviđa val smanjenja kamatnih stopa od strane Feda. Institucije se vraćaju u igru. Signum i 10x Research vide početak novog ciklusa rasta. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Pozitivan početak tjedna nije se samo očitovao u skoku cijene BTC-a, već je tu i cijeli niz optimističnih vijesti koje sugeriraju da bi oporavak tržišta morao biti blizu. Otvaranje američke vlade nakon najdužeg shutdowna u povijesti sada se čini izglednim nakon što je u ponedjeljak Senat SAD-a usvojio zakon o financiranju i poslao ga prema zastupničkom domu. Ako prođe glasovanje, ide na stol američkom predsjedniku na potpis i više od 1 milijun saveznih zaposlenika konačno će dobiti svoje plaće. Naravno, takav epilog imat će pozitivan učinak i na sva tržišta stvaranjem mirnijeg okruženja koje bi moglo stabilizirati financijski sektor, uključujući i kriptovalute koje su dodatno sa zatvaranjem vlade zaglavile u legislativno-regulativnom limbu. I dok prestanak shutdowna nije siguran, čini se da ga većina investitora vidi prilično izvjesnim, a da polimarketu kladioničari takvom ishodu do kraja tjedna daju čak 95% šanse. Kakav i koliki će konkretno učinak imati po digitalnu imovinu ostaje za vidjeti, no ako je suditi po posljednjem shutdownu, mogao bi biti nezanemariv. Da podsjetim, prijašnje zatvaranje američke vlade dogodilo se između kraja 12. mjeseca 2018. i kraja 1. mjeseca 2019. A nakon što je shutdown završio, Bitcoin je porastao za više od 265% sa 3.550 na $13.000 tijekom sljedećih 5 mjeseci. Naravno, to nikako ne znači da ćemo ponovno vidjeti takav uspon BTC-a, dapače malo je vjerojatno, ali opet prilično je izgledno da će ovaj događaj imati pozitivan efekt. A osim ponovnog početka funkcioniranja administracije u SAD-u, još se jedan potencijalno snažni katalizator nazire iza ugla. Naime, kako su to najavili iz Bijele kuće, većina bi Amerikanaca uskoro trebala primiti čekove teške $2.000 kao svojevrsnu carinsku dividendu, odnosno kroz distribuciju dijela prihoda koje je Washington namaknuo kroz uvođenje carina. Prema nekim procjenama, čekove bi trebalo dobiti više od 85% odraslih građana. Mjera, za koju se očekuje da će ukupno iznositi više od $400 milijardi, sugerira početak novog vala likvidnosti, sličnog prethodnim ciklusima poticaja, a isključit će osobe s visokim primanjima. Dodatni novac mogao bi produžiti uzlazni trend kriptovaluta kroz ogromnu infuziju likvidnosti u gospodarstvo digitalne imovine. No, objektivnosti radi, treba spomenuti da Vrhovni sud SAD-a trenutno sagledava argumente o zakonitosti carina i preispituje moguće kršenje ovlasti nametanjem tarifa putem predsjedničke izvršne uredbe, dakle zaobilazeći Kongres, pa bi čekovi mogli ostati samo želja milijuna Amerikanaca. Jer ako sud odluči da ovaj korak nije bio legalan, Ministarstvo financija će se suočiti s milijardama dolara odštetnih zahtjeva od strane brojnih kompanija koje su na ovaj ili onaj način kompenzirale učinke kako se ne bi osjetili kod krajnjih potrošača. Tako da bi odluka suda mogla u konačnici imati snažne negativne posljedice po tržišta. No, s obzirom na modus operandi sadašnje administracije, bilo bi posve za očekivati da se čekovi pošalju i prije odluke Vrhovnog suda, a o posljedicama će se razmišljati kasnije. Posljedica bi vjerojatno bila i jačanje inflacije, ali i o tome kada dođe red. Vidjet ćemo kako će se priča odvijati, ali trenutno analitičari čekove uzimaju kao pozitivan katalizator.
A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? A ranije su spomenute vijesti ipak dale malo prostora za predah kriptotržištu nakon otprilike 5 tjedana kojima su dominirale rasprodaje Bitcoina i to dobrim dijelom ranih investitora, mahom OG kitova. Zapravo ti su kitovi smanjivali izloženost BTC-a kroz cijelu godinu i u prosjeku prodavali više od 1000 Bitcoina dnevno. No bilo je za očekivati da se ova faza distribucije jednom mora dogoditi. Kako je to primijetio izvršni direktor CryptoQuanta, Kyung Ju, kitovi prodaju milijarde otkako je cijena imovine dosegla $100.000, a priljevi od strane strategija i ETF-ova uspjeli su poništiti ulazak u medvjeđe tržište i ako oni izbljede, prodavatelji će ponovno dominirati. No šef CryptoQuanta zaključuje da je, unatoč tome što i dalje postoji pritisak prodaje, trenutno dobro vrijeme za kupnju ako smatrate da su makro izgledi jaki. A izvedba ta dva glavna motora rasta vodeće kripta u posljednje vrijeme nije sjajna. Istina, Strategy uz povremene iznimke svaki tjedan objavi da je akumulirao novu količinu Bitcoina, ali te su brojke puno manje no prije par mjeseci. Ovaj puta je u trezor kompanija Michaela Saylora dodala novih 487 komada i sada drži 641.692 BTC-a s i dalje impozantnih preko 20 milijardi dolara nerealiziranih dobitaka. Tvrtka je potrošila 47,54 milijarde dolara na stjecanje cijele svoje pozicije, što odražava prosječnu kupovnu cijenu od 74.079 dolara po Bitcoinu. Američki BTC ETF-ovi pak bilježe mješovite rezultate, no posljednjih dana dominira crvenilo, pri čemu su prošli tjedan zabilježili kumulativne odljeve više od 1,2 milijarde dolara. Kako je to u svom redovnom tjednom izvješću napisao James Butterfly, voditelj istraživanja CoinSharesa, negativna atmosfera prevladala je zbog kontinuiranih oscilacija na kriptotržištu nakon kaskade likvidacija 10. prošlog mjeseca i neizvjesnosti oko smanjenja kamatnih stopa sljedećeg mjeseca u SAD-u. No čini se kako se raspoloženje među investitorima ipak blago oporavlja. Doduše, strah i dalje vlada tržištem, ali Fear and Greed Index pokazuje makar da nema ekstremnog straha. Dodatno, dosadašnje ovotjedno kretanje cijena moglo bi signalizirati prvu pravu konsolidaciju od vala razduživanja iz listopada i početka studenog.
Volumeni spot trgovanja rastu, financijska poluga se ispire, a struktura izgleda čišće. Čini se da se ispod površine događa tiha obnova tržišta, navode neki analitičari. Naravno, puni oporavak zahtijevat će povratak priljeva ETF-ova, ubrzanje akumulacije od strane trezorskih kompanija, što bi prije svega donijela nova likvidnost na tržištu. Prvenstveno kroz spomenuto smanjenje kamata od strane Feda, ali i kvantitativno popuštanje. U tom kontekstu treba reći da FedWatch alat CME grupe pokazuje 67% šansi da federalne rezerve nastave s rezanjem stopa u 12. mjesecu, dok analitičari Goldman Sachsa predviđaju pak da će federalne rezerve vjerojatno sniziti kamatne stope 3 puta između kraja ove i polovice sljedeće godine. A drugi sponsor današnjeg dnevnog pregleda je MaxiDoge, meme projekt čiji je token u presale-u već prikupio gotovo $4 milijuna. No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već jednostavno reklama. MaxiDoge, kao što mu ime ukazuje, jest još jedna iteracija, još jedan spin-off Dogecoina, najpopularnijeg psećeg mima. Na prvi pogled, MaxiDoge može izgledati kao još jedan meme token koji se ponosi time što nema korisnosti, nema temeljne vrijednosti i jednostavno ni iz čega želi stvoriti profit za svoje investitore, odnosno donijeti im ogromne dobitke. No, kako kaže iz tima koji stoji iza projekta, plan za MaxiDoge postoji. Primjerice, čak 40% ukupne ponude tokena rezervirano je za marketing, pokrivajući PR kampanje, suradnje s influencerima i snažnu vidljivost na društvenim mrežama, a sve je osmišljeno kako bi Maxi postao jedna od najpopularnijih kriptovaluta, barem u meme sektoru. Također, ono što ga izdvaja jest to da se projekt neće zaustaviti na listanju na decentraliziranim i centraliziranim burzama, već se razmatraju i kotacije na platformama s terminskim ugovorima, što bi vlasnicima moglo omogućiti klađenje sa 1000x polugom, otvarajući vrata onima koji su spremni igrati igru visokog rizika i visokih nagrada. Naravno, Maxi token možete istekati s trenutnim prinosom višim od 77% godišnje. Zajednica pak rapidno raste iz dana u dan i MaxiDoge je u vrlo kratkom vremenu prikupio više od 5300 pratitelja na X-u. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, tokene možete kupiti na službenoj stranici MaxiDoge-a, čiji link pak možete naći u opisu ovog videa, a kupnja je moguća putem Ethera, BNB-a ili dva najveća stablecoina na oba ta lanca. I dok neizvjesnosti i dalje lebde kriptotržištem, Bitcoin kompanije nastavljaju razvijati svoje proizvode i dizati popularnost te korisnost vodeće kripta. Tako je Block, matična tvrtka Squarea, Jacka Dorsija, najavila da će omogućiti plaćanja BTC-om za više od 4 milijuna trgovaca diljem svijeta. Ovaj korak otvara put trenutnom plaćanju bez naknada do 2027. godine, što označava ogroman korak naprijed u uvođenju Bitcoina u globalnu trgovinu. Dorsey ovime nastavlja provođenje svoje vizije kombiniranja digitalne imovine i tradicionalnih transfera novca, vizije koja bi trebala rezultirati time da BTC postane neovisni univerzalni financijski standard. A sve se više produbljuje i opća adopcija digitalne imovine. Prema istraživanju Signum banke provedenom krajem trećeg kvartala na više od 1000 institucionalnih i profesionalnih investitora aktivnih na kriptotržištu u 43 države, preko 60% institucionalnih ulagača planira povećati svoje alokacije digitalne imovine, dok samo 4% planira smanjiti izloženost. Kako navode iz Signuma, anketa je pokazala i da kripto prerasta u stratešku dugoročnu klasu imovine s jedinstvenim pokretačima vrijednosti i čimbenicima rizika, pri čemu se pasivna izloženost zamjenjuje aktivno upravljanim strategijama. Dodaje se da se očekuje da će se situacija drastično poboljšati tijekom godine s rekordno visokim priljevima i impresivnim popisom TradFi institucija koje ulaze u prostor nakon donošenja kripto zakona u SAD-u. Izvješće je također sugeriralo rastuće prihvaćanje kriptovaluta u državnim riznicama. Preko 80% ispitanika reklo je da je Bitcoin održiva imovina državnih rezervi, a 70% smatra da držanje gotovine umjesto Bitcoina nosi visok oportunitetni trošak u sljedećih 5 godina.
A optimizam donosi izvješće analitičara Ten-X Researcha predvođenih Markusom Tillenom, koje navodi da, iako se tržište kriptovaluta jest suočilo s velikom volatilnošću, izgubivši gotovo 400 milijardi dolara ukupne tržišne kapitalizacije u proteklom mjesecu, podaci govore da se moguće sprema obrat i sljedeća velika faza rasta. Dok se čini da površinski tržišni trendovi stagniraju, metrike na lancu, poput transakcija koje pokreću korisnici, sugeriraju da je novo širenje DeFi-a blizu. Zakon Genius već je usvojen, očekuje se da će uslijediti zakon o strukturi tržišta. Istovremeno, izdavanje stablecoina na Ethereumu poraslo je za 48 milijardi dolara od američkih izbora. Međutim, ovaj priljev još nije vidljiv u cijenama. Analitičari Ten-X Researcha stoga vjeruju da ovo tiho gomilanje kapitala sugerira rano pozicioniranje za sljedeći bikovski korak. A u kontekstu donošenja prokripto regulative i legislative treba spomenuti i da su američko ministarstvo financija te porezna uprava u ponedjeljak izdali nove smjernice koje otvaraju put kripto ETF-ovima za generiranje prinosa od stakinga za investitore, što bi prema riječima vodećih ljudi u industriji moglo značajno povećati prihvaćanje kriptovaluta s proof of stake konsenzusom. Smjernice stvaraju sigurnu luku za investicijske fondove za staking digitalne imovine bez rizika od kršenja postojećih poreznih i regulatornih smjernica. Ovaj potez povećava pogodnosti za investitore, potiče inovacije i održava Ameriku globalnim liderom u digitalnoj imovini i blockchain tehnologiji, navodi se iz Ministarstva financija. I bilo bi to sve za danas. S ovom smo prokripto regulativom stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!